فعليكم بسنتي وسنة الخلفاء الراشدين المهديين عضوا عليها بالنواجد. Ako neko pita, pa dobro, vjerovanje u ovih šest imanskih šartova, što mi u Mejtefima učimo. Vjerovanje u Allaha, meleke, knjige, vjerovjesnike, sudnji dan i kadar. Šta od tog minimum je? Šta je minimum od tog da mi vjerujemo da bi se tretirali? Šta je osoba treba minimum toga da vjeruje da bi se tretirao vjernikom, muslimanom? Pa ćemo tu navesti. Ovo je jako zanimljivo, jako bitno. Znači, kad neko povjeruje ovo i kaže da vjeruje imanske šarte, u stvari šta mora, šta je minimum da mora da vjeruje? Po pitanju vjerovanja u Allaha, minimum je. Kaže, imanu bi vuđudihi rabben mabuda, da vjeruje da on postoji. Vjerovanje u Allaha znači vjerovanje da on postoji kao gospodar, kao božanstvo. Da ima lehul esma husna, wasifatul ula. Kaže da ima lijepa imena i uzvišena svojstva. Kaže mu tenezihan anil ujubi wa naqais. I da je čist od mahana nedostataka. To je minimum da vjeruje. Kad neko kaže vjeruje u Allaha, znači ono minimum. Da vjeruje da postoji Allah džešanu i da on gospodar, da njega treba, da smo obavezni njega obožavati samo. Da ima lijepa imena i svojstva. I da je čisto od mahana nedostataka. To je minimum što treba da vjeruje. Šta je minimum što treba da vjeruje onaj kaže koji vjeruje ametu bilo melaiketi, ko vjeruje meleke? Šta je minimum što treba vjerovati od melika? Kaže iman bi enahum ibadun mukremun min halqillah. Da su oni posebna stvorenja, znači Allahovi robovi, ibadun mukremun, znači Allahovi robovi koji su počašćeni u jednom smislu, Allahovo stvorenja, kaže da među njima ima oni koji dolaze sa vahjom, znači dolaze sa vahjom, vjerovjesnicima, tako da su da im je naređeno određene, da imaju određene obaveze koje radi. Znači to je minimum da vjeruje, da postoje meleci, da su zaduženi za neke stvari, da su Allahova stvorenja. Šta je minimum da se treba da vjeruje u knjige, kutube? A to je, kaže, da vjeruje da je Allah Želešanuhu objavio kome je htio od svojih robova, koje je učinio vjerovjesnicu, objavio je knjige. Objavio je knjige objave, a to je kelam, a da to je Allahov govor. Kako bi sa tim, li jahkomu bejne nas i fima htelefe, kako bi sa tim govorom presudili ljudima, među ljudima u čemu se oni razilaze. وَأَنَّهَا جَمِيعًا مَنْسُوحَةٌ بِالْقُرْآنِ i da su svi te objave prije Islama derogirane sa Kur'anom. Da bi neko bio musliman, znači mora znat da je sa Kur'anom derogirano ono što je bilo prije Islama. Onako tvrdi da je ono što je u Bibliji, Tevratu, Inđilu, Tori, Talmudu, da i tu su obave koje treba slijediti, koje se može slijediti, koji slijedi, bit će nakon dolaska Muhammeda s.a.v. da će biti na ahiretu tretiran kao vjernik, to je djelo kufra, izvodi ga iz Islama. Znači mora vjerovat da je Kur'an onaj koji je derogirao prethodne neboske objave. Znači to je minimum što treba da vjeruje po pitanju knjiga koje su objavljene. Znači da su objavljena vjerovjesnici, poslanicima, kako bi po njima se radilo, živjelo, i da su one, znači da je Kur'an derogirao sve te prethodne objave. To je minimum ono što treba da vjeruje po pitanju objava knjiga. Šta je minimum što treba da vjeruje po pitanju poslanika? Znači, treba da vjeruje da su to odabrani robovi među ljudima koje Allah Želešanuhu učinio poslanicima, vjerovjesnicima, kojima je bilo naređeno da pozivaju ljude da slijede ono za što su bili obavezani. Da obožavaju Allah Želešanuhu, naravno prvenstvo. Da budu monoteisti. Da živi po tevhidu. Znači, kad kažem vjera, da vjeruje u poslanike, vjerovjesnike, da vjeruje, znači da su to ljudi koje Allah Želešanuhu izabrao, učinio vjerovjesnicima i poslao ih ljudima, poslao u smislu da su oni rođeni među tim ljudima, učinio ih vjerovjesnicima, a oni su pojašnjavao ljudima vjeru. I još dodatak ove, kaže, one hatemehum, uve Muhammed sallallahu alejhi ve sellem. I da mora biti ubijeđen
da je pečat vjerovjesništva, zadnji vjerovjesnik da je Muhammed sallallahu alejhi ve sellem. Ako to ne vjeruje, misli da može još neko doći poslije njega, to je uvjerenje koje ga izvodi iz islama. Znači, nije mu potpuno uvjerenje po pitanju vjerovjesnika. I ovo je vrlo bitna stvar. Znači, da nema, kao što došlo u hadisu, kao što došlo u ajetu, hateme nebijin, kao što došlo u hadisma, la nebije badi, jer od osim hadisma, znači, nema vjerovjesnika nakon Muhammeda sallallahu alejhi ve sellem. Kao što on kaže, la nebije badi, nema vjerovjesnika nakon mene. I došlo u hadismu Mutefekonej da će se pojaviti lažnih vjerovjesnika do sudnjeg dana. Poslanik navodi kad bit će ih 30. U stvari, znači, taj broj, ne misli da će striktno biti taj broj, znači biti velik broj oni koji će potvrditi za sebe da su vjerovjesnici. I to se desilo. To se desilo odmah nakon njegove smrti. Pojavili se oni koji za sebe tvrdili da su vjerovjesnici, da im se objavljuje. I to dan danas imamo. Imamo ženu u Egiptu koja sebe proglasa da je vjerovjesnik. Imamo čovjeka u savremeno doba. Imamo čovjeka unutar muslimana. Imamo čovjeka u Kuvajt koji se proglasio da je vjerovjesnik. A imamo, kod nas je bilo nekih poremećaja. I zanimljivo da dođe žena i sebe tretira da je vjerovjesnik, kad kažeš, spomeniš ajet i hadis i džma učenjaka, kaže neka, to se drugačije tumači. Pečat vjerovjesništva ne može znači da je pečat da neće doći neko poslije njega. Površno to tumači. Također hadisu kaže, jel to se to hadise svakako ne prihvataju i tako dalje, u akidi. Tako to novatari, tako prilazi sunetu. Kaže, ako prihvatimo da je to tačno, nema vjerovjesnika nakon mene, kad to se odnosi na muškarce, a na žene se ne odnosi. Biće vjerovjesnica, ali neće biti vjerovjesnika. Iako ima u kuranskom ajetu, kaže Allašanu da nije slao osim muškarce vjerovjesnike. Nije, znači, bilo vjerovjesnika među ženama. A da li je bilo među džinima vjerovjesnika? Jesu bili džini vjerovjesnici? Ima li među džinima vjerovjesnik jedan? Ajde, nek to bude nagradno pitanje poslije dersa. Da li je bilo među džinima vjerovjesnika? Sljedeći, minimum uvjerovanja u sudnji dan. Minimum ono što treba vjerovati u sudnji dan, a to je, kaže, da se vjeruje, da je sudnji dan, kaže, da je to, znači, da je to zadnji dan, gdje će se ljudima sve stračun, biti nagrađeni oni koji treba biti nagrađeni, kažnjeni oni koji će biti kažnjeni. Oni, znači, koji radi dobro, njima je džennet, oni koji budu raditi loša djela, njima je završetak u vatri, u džehennemu. Misli se oni koji su slijedili, vjerovali, oni koji nisu slijedili i nisu vjerovali. Znači, da je to dan gdje će se svest račun ljuda. Znači, ne mora poznati detalje. Nekaj mora biti čuprija, ne čuprija. Mora znati, oni detalje spominjate u hadisma, znači, nije obaveza u to vjeruju. Kad kažemo da vjeruje sudnji dan, znači da će biti zadnji dan na dunjaluku gdje će ljudi biti proživljeni, sakupljeni, gdje će biti njihova djela izvagana, gdje će njihova djela biti, znači, predočena, izvažan, pa ko bude radio dobra djela, njegov završetak u dženetu, ko bude radio loša djela, njegov završetak je u džehennemu. To treba vjerovati, to je minimum. Koji je minimum da vjeruje po pitanju kadera? A to je da vjeruje da je Allah dželešanuhu odredio sve od zla i od dobra. Od samog početka, prije nego što se stvorio sve. Da ništa ne biva bez Allahove volje. Prvo nam je odredio sve što će biti, a onda ništa se ne može desiti bez njegove volje i njegovog stvaranja. On je onaj koji stvara, njegova se volja izvršava i sve nam je odredio prije nego što nas je stvorio. Ovako uopće. Sve ovo što smo nas spomenuli, znači, to je ono što treba vjerovati po pitanju kadera. Znači, vidimo iz svega ovog da u prilike treba neke opće osnovne stvari biti. Osim što imamo ovdje neke te detalje po pitanju knjiga, da zna da je Kur'an derogirao prijašnje knjige, po pitanju vjerovjesnika, da je Muhammed zadnji vjerovjesnik. Ovo ostalo su, znači, opće neko vjerovanje. Kad kažemo sunji dan, da ima džennet, džehennem, da je završetak za vjernike u jednom, nevjernike u drugom i tako dalje. Znači, nema za meleke da zna da postoji, da su posebna stvorenja koja Allah zadužuje određene stvari, vjerovanju Allaha, da zna se da on postoji, da on onaj koga treba obožavati, tako dalje, ima svoja imena i lijepa svojstva i da je savršen, bez mana nedostataka. Znači, to je neka opća poimanja. Znači, to je dovoljno da bi se čovjek tretirao muslimanom. Inna l-islama bada gariban. إنما دعوة إسلامية